Ministre, možemo vas pitati kada je riječ o poštivanju epidemioloških mjera. Sve češće je evidentno da postoje dvostruki kriteriji. Recimo, i sinoć je bila misa za Stepinčevo, stotine ljudi vani ispred katedrale, Alemka Markotić je bila tamo, ili vam sporno što je gospođa Markotić bila tamo, i vidjeli smo i druge situacije, ne znam, okupljanje studenata, sprovod, razne situacije gdje prosvjed na trgu, dakle gdje se ne poduzima ništa i kaže se da su se mjere poštivale, onda vidimo racije unutar restorana koji poslužuju hranu i ako mjere kažu da ne smiju. Upravljali se dobro tim mjerama i koji su kriteriji? Evo, možete prvo za Alemku Markotić reći, pa onda i oko tih dvostrukih kriterija. Hvala vam na pitanju. Dakle, nisam točno upoznat jučer sa okolnostima, ne znam kakva je bila epidemiološka situacija. Ali objavljene su fotografije. Doista mnogi ljudi su vani, jedni do drugih stoje. Bilo je više od 25, okay. Koliko je pravi. Svakako više od 25, stotina ljudi. Apsolutno, kako ja, tako i svako drugi može pogledati te fotografije. Međutim, u ovom trenutku mogu reći, s obzirom na svoje obaveze, da nisam čitao portal. Ono što želim nadalje reći da su epidemiološke mjere jasne, kristalno i trebale bi važiti za sve. Dakle, nekako mjesto nekonzistentnom ponašanju i neujednačenoj praksi nema. Dakle, epidemiološke mjere moraju važiti za sve i one su tu da nas spriječe. Dobro, ali je li u tom kontekstu u redu da onda gospođa Markotić bude prisutna na događaju gdje je više od 25 ljudi? Je li to, kakva je to poruka? Stvarno vam ne znam reći kako je jučer epidemiološka situacija bila. Ali imamo činjenicu da može biti 25, a bude daleko više od 25. Nije li to već dovoljni kriterij da se nešto nije poštivalo, odnosno da se nisu poštivale mjere koje su propisane? Pa mjere su tu, propisane su, vrlo su jasne, ukoliko nije zatraženo nekako posebno dopuštenje od određenih županijskih stožera. Mislim da bi se svi skupa trebali pridržavati tog ograničenja. I gospođa Markotić. Svi, dakle, svi bez iznimke. Svi smo jednaki, i vi, i mi, ministri. Dakle, svi smo apsolutno jednaki i moramo se pridržavati mjere. Dakle, ono što ne znam, da li je za taj događaj jučer neko zatražio dopuštenje, da li su određene epidemiološke mjere za taj događaj ili nisu. To je po meni osobno pitanje, jer mi smo u više navrata to jedni s drugima razgovarali o tome i rekli smo da se za mnoga događanja može propisati epidemiološki okvir koji, dakle, onaj rizik širenja zaraze smanjuje na najmanju moguću mjeru i tada stvari mogu funkcionirati. Sve ostalo po meni nije prihvatljivo, odnosno moramo se svi pridržavati epidemioloških mjera. I počet ću sa njihovim osnovnom tezom, a to je zašto određeni dio država u Europskoj uniji ne preporuča to cjepivo za starije od 65 godina, neki čak i za starije od 55 godina. Mi smo iznijeli naša stajališta koja su prvenstveno bazirana na struci i kako sam im i rekao na sastanku, počeo sam retrogradno, odnosno od jučer sa najsvježijim vijestima, a to je da Svjetska zdravstvena organizacija jednostavno rekla da misli da je ovo cjepivo AstraZeneca, dakle sigurno u svim, učinkovito u svim dobnim skupinama. Isto tako, jedan novi element je da je Hrvatska liječnička komora kao i udruge liječnika da su se također izjasnili da smatraju da ovo cjepivo priječi najteže oblike bolesti kao i smrtni ishod, što je nama svima najvažnije. Dakle, umirovljenicima smo rekli da od početka izrade plana i programa cijepljenja smo usmjereni na najrizičnije i vulnerabilnije skupine. Prema tome, naši stari su nam apsolutno prioritet i u tom smislu sigurno kao vlada ne bi napravili neki korak da njima ne pružimo sigurnost na neki način, a to je u ovom trenutku cijepljenje. Samo kliničko istraživanje dizajnirano na Oxfordu u trenutku kad epidemija još nije bila rasplamsana, te kao i uvijek u tim ispitivanjima prvenstveno su se bazirali na mlađe zdrave osobe, jer je rizik nuspojava i ostalih komplikacija u toj dobi najmanji. Isto tako, proizvođač se obvezao u roku od 2 do 3 tjedna nama svima podastrti nove informacije, a to su engleske i američke informacije. Kao što znamo, u Ujedinjenom Kraljevstvu i Sjedinjene Američke Države već neko vrijeme svoje pučanstvo cijepe ovim cjepivom. Prema tome, nema ni medicinskog razloga da neko cjepivo koje djeluje u dobi od 55 godina ne djeluje u dobi od 60, 65 ili 70 godina. Možda taj odgovor nije toliko velik, međutim, svakako se očekuje određeni imunološki odgovor i zaštita. Ono što još jednom ću se ovog mjesta spomenuti, da sva tri cjepiva koja su u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj odobrena i upotrebi, štite u najvećem mogućem opsegu od smrti i težih oblika bolesti.
da je u ovom trenutku najvažnije cijepiti starije populacije jer su najvulnerabilniji i da svako odgađanje tu može biti kontraproduktivno. Hoćete li možda ispitati tko je sve to među ostalima dobio cijepivo? Hoće li biti tu neke možda i šire istrage s obzirom na neke sve informacije koje dolaze do nas da su mnogi preko reda dobili cijepivo? Ponovit ću ono što sam rekao, čini mi se jučer i prekjučer, da oštro osuđujem svako prekoredno cijepljenje, da je plan i program upravo tako i koncipiran da zaštiti naše najugroženije i da prekorednim cijepljenjem de facto nekom oduzimamo pravo na cijepljenje, što je jako, jako loše. Ukoliko bude informacija, a određeni upit smo odaslali prema svim zdravstvenim institucijama, da je to bilo u većoj mjeri, apsolutno niti ne isključujem mogućnosti kontrole koje postoje. Konkretna kontrola, u tom slučaju hoćete li ispitati što se zbilja dogodilo i kako je rektor došao do... Apsolutno da, to sam i jučer rekao, zatražili smo očitovanje. Kada ćemo znati te podatke? Da, jeste li dobili informacije Srebra? Rekli ste da ste zatražili. Ja sam vam od jutros na sastancima u vladi sa umirovljenicima, nakon toga smo razgovarali o drugim nekakvim elementima, nisam bio još jutros u ministarstvu, nakon sjednice vlade idem tamo, ako je došlo očitovanje, nema nikakvih problema da vam ga posjedimo i da komentiramo to. Dobro, u programu N1 jučer je gostovao šef klinike za stomatologiju KBC-a Zagreb i on tvrdi da je pukom slučajnošću, jer je rektor Boras i njegova supruga su bili kod doktora Verzaka na svojevrsnim konzultacijama i da je rektor Boras pukom slučajnošću čuo kad je on razgovarao da postoji višak cjepiva koji bi se bacio i da je zato dobio to cjepivo. Je li to vama uvjerljiva priča? Pa nećemo govoriti o mom osobnom stavu. Ono što mislim da bi, kao što je jučer jedno pitanje... Ali govorimo zdravorazumski, da. Dozvolite mi, molim, da odgovorim, da ću onda razgovarati. Dakle, trebalo urediti točan način postupanja sa ovim viškom cjepiva, da li to kao u Americi, da mladi ljudi kampiraju ispred određenih institucija i čekaju svoj red, ili na neki drugi način, ali u svakom slučaju mislim da se treba poštivati plan i program cijepljenja i da ovakve elementi, ukoliko su doista se zbili na taj način, nisu korektni ni fair. Od uvijek govorim da želim biti ministar, funkcionalni ministar zdravstva koji će unaprijediti hrvatski zdravstveni sustav, to mi je i nadalje želja, a o njemu kao kandidatu mislim sve najbolje u ovom trenutku. Ministre, vezano uz novi soj, samo kratko, koje su zadnje informacije, jesu polovljeni svi kontakti? Da, epidemiolozi rade, na terenu love sve kontakte, ono što smo napravili, te uzorke smo poslali u ECDC da bi bili sigurni da je riječ o novom soju virusa B117, odnosno engleskoj varijanti. U ovom trenutku nemamo novih elemenata, odnosno nema spoznaje da imamo još tih slučajeva, iako je realno moguće da ih bude. Ono što je dobro, s obzirom na period i vremenski rok kada su ti ljudi bili inficirani, da od tada nema značajnijeg porasta, odnosno i danas je prisutan pad u epidemiološkoj slici, tako da vjerujemo da će i dalje biti tako, uz ono što uvijek napominjem, a to je nužan oprez. Nužan oprez i našu spremnost da kako relaksiramo mjere, brzo, da ih isto tako po potrebi prilagodimo, znači pooštrimo ili nešto slično. Znači, ono što je najvažnije, brzina reakcije i sagledavanje situacije. Vjerujte, iz dana u dan evaluiramo navedene elemente. Hvala vam. Hvala. Čau.